Ali ono što jako dobro znam, da ste bili na listama SDP-a koji je podržavao kršitelja Ustava u antiustavnoj kampanji koja je srušila sva demokratska načela hrvatskih parlamentarnih izbora. Kolega Grmoja, izvolite. Hvala premijeru. Rekli ste da je u ovoj kampanji palo puno teških riječi, da se društvo polariziralo. Ali vi ste tu prednjačili. Vi ste nas, Mostovce, upućivali na psihijatriju. Kolege iz Domovinskog pokreta ste zvali zlim i kvarnim ljudima. Vaša pokojna baka, pokojoj duši, rekli ste da može voditi Vukovar. Evo izgleda da pokojna baka može biti potpredsjednica Sabora, a za godinu dana i potpredsjednica Vlade. To su vaše riječi, a riječi Domovinskog pokreta prema vama su bile najbrutalnije. Dakle, najviše su prednjačili upravo oni u toj retorici. Govorili da trebate završiti u zatvoru, da ste veleizdajnik, da pad Vukovara slavite kao oslobođenje. To su bile njihove riječi. Vi sada to predbacujete nama iz oporbe. Mi znamo kako stvari funkcioniraju, kako se sklapaju koalicijske vlade. Ali ovdje se radi o sklapanju vlade između dvije političke opcije koje su se najbrutalnije vrijeđale. I sada pričaju da nema prevare birača. Hvala vam. Bartulicu vrtite oko malog prsta, čovjeka hvala. Nema, kažu kolega da se zagubio Grmoja, tu po saborskim hodnicima. A rekao je da se s njim nećete igrati. Bartulica. Samo malo, kolega Grmoja, molio bih vas, sad kada bi vam dao opomenu, onda bi rekli da sam pristran. 10 sekundi ste izišli, svi se drže vremena, molim da se i vi držite. Izvolite, predsjedniče vlade. Hvala lijepa. Što se tiče kampanje, pa kampanja je vrijeme kad se svi bore za sebe i koriste jednu tvrđu retoriku. To što vi izdvajate ovo što je neko neovlašteno snimio na nekom internom sastanku koji služi za motivaciju za izlazak na izbore je bez predmeta. A nemam pojma što vi govorite na internim sastancima, niti ste vi to trebali saznati, ali to je naš i moj problem, a ne vaš. Što se tiče razgovora koje smo vodili nakon izbora, oni su bili u duhu uvažavanja, razumijevanja, poštovanja, pronalaženja zajedničkog nazivnika, uvažavajući programske odrednice i jednog i drugog programa, isto tako stajališta svih partnera koji su s nama išli na izbore i predstavnika nacionalnih manjina. Zato ste dobili program koji je sinteza. Ovaj program je sinteza, on nije prepisan HDZ-ov program. On je tu sa doprinosom svih koji će raditi u ovoj vladi sa ciljem da rade za dobrobit hrvatskih građana i gospodarstva. Vi ste izgubili, pa ste malo nesretni, ali ja vam tu pomoć ne mogu. Kolegice Benčić, izvolite. Zahvaljujem se. Poštovani gospodine Plenkoviću, s obzirom na to da su predstavnici vašeg partnera Domovinskog pokreta i njihovi zastupnici u više navrata ostavljali otvorenu mogućnost privatizacije HEP-a i drugih dijelova elektroenergetskog sustava Republike Hrvatske, pa i zbog činjenice da gospodin Radić nije jučer na direktno pitanje na HRT-u otklonio tu mogućnost, niti nije opovrgnuo da im je to namjera, a da je gospodin Čabaj također danas ostavio tu mogućnost otvorenom, ja vas pitam, možete li kao vrlo izgledni budući premijer dati ovdje danas garanciju da će i HEP i svi ostale tvrtke od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku koje su dio elektroenergetskog sustava ostati u 100%-nom državnom vlasništvu do kraja ovog mandata? Izvolite odgovor. Hvala lijepa, poštovana zastupnice Benčić. Ja ću kao vrlo izgledni budući premijer reći da. To ja mislim dosta važno. Prvo iz iskustva, dakle, mi da nismo imali Hrvatsku elektroprivredu u 100%-nom državnom vlasništvu, mislim da bismo bili limitirani u našem kriznom upravljanju u energetskoj krizi bez presedana. I danas kad gledam kako smo svi skupa prošli kroz najveću energetsku krizu, a da se baš nikome od vas nije povećao račun za struju, da vam se nije povećao račun za plin, da su vrtići, škole, bolnice, domovi za starije, općine, županije, fakulteti, vjerske organizacije, građani, mali, srednji poduzetnici, pa čak i najveći u prvoj fazi, prošli kroz energetsku krizu kao da je nema. U Brislu
je bilo 19 grijanja. Ja to nisam vidio da je ovdje bilo. Imali smo preporuku, s obzirom na cijenu, pravili smo se da energetske krize nema. Kolega Ostojić, izvolite. Poštovani gospodine Plenkoviću, jučer je jedan vaš žetončić Zečinar odlučio se za čin, a to je da prijeti kolcem i metkom u čelo. S obzirom na to da je Markov trg, a i sami ste imali iskustva i vlada, da su to nedopustive stvari, ja bih vas molio da vi danas kažete kako se vi to mislite boriti protiv takve vrste nasilja. Također želim vas podsjetiti, gospodine Plenkoviću, šta ste vi govorili za gospodina Penavu, da su to zli ljudi, kvarni ljudi sa kojima nećete imati ništa. Jednako tako gospodin Penava je govorio da je ovo korupcija u svjetskim razmjerima i da je jedini način smjena Andreja Plenkovića. Prema tome, od političara očekujete da budu vjerodostojni. Sad sve ove hvalospjeve koje ste vi malo prije rekli, kako vam ljudi mogu vjerovati ako evo u ovim konkretnim slučajevima imate i gospodina Zekanovića i gospodinu Penavu i vas, hvala samo vam. Se dogovorite ko laže. Izvolite odgovor. Hvala lijepa gospodine Ostojić. Što se tiče vaše opaske u vezi gospodina Zekanovića, jučer je predsjednik Hrvatskog sabora reagirao. Koliko sam ja shvatio, nisam, moram priznati, imao vremena do kraja slušati, on je to više figurativno govorio o tome što će se događati u SDP-u vizavi još jednog trećeg poraženog predsjednika SDP-a koji u načelu odlaze nakon što izgube od mene. Otišao Milanović, otišao je Bernardić, otići će i Grbi. Pa se izrazio figurativno, po meni loše, ja to nikada tako ne bih rekao i mislim da Hrvoje, koji često dobro pogodi, nekad malo prokliže, ovaj put Hrvoje proklizali smo jako puno. Ali, njegova je rečenica, u usporedbi sa onim što sam ja slušao od vas u ovoj kampanji, o onome što smo slušali od Milanovića prema sucima Ustavnog suda, od vašeg sad već aktualnog i bivšeg predsjednika koji je nazivao suce Ustavnog suda gnjusavima, dio retorike koja je vaše obuzela. Hvala. Kolegice Ahmetović, izvolite. Hvala lijepa, poštovani gospodine Plenković. Obrazlažući program HDZ-a, vi ste 1/3 vremena posvetili docirajući kredibilitetu oporbe. Ajmo malo propitati vaš kredibilitet. Vi ste u proteklom mandatu cijeli svoj junački lik i djelo gradili na manipulaciji kako ste samo vi iz HDZ-a i vaši tadašnji partneri na pravoj strani povijesti, je li referirajući se na glasanje o obuci vojnika u Ukrajini. Zaboravili ste da su i vaši sadašnji partneri, koje ste primili u većinu, tada glasali protiv te obuke i za vas su, baš kao i mi iz oporbe, bili prorusi kojima ste crtali metu na čelo. Pa mene zanima objašnjenje. Ostajete li vi sada na pravoj strani povijesti ili budući ste sada sa njima, prelazite na krivu strani povijesti i kako ćete u vladi sjediti sa proruskim igračima? Izvolite odgovor. Hvala lijepa, poštovana zastupnice Ahmetović. Novi saziv, nova vlada, nova utakmica, ali kad je riječ o pravoj strani povijesti, mi ćemo uvijek biti na pravoj strani povijesti, a vi se zapitajte zašto ste stali vi, SDP, na stranu kršitelja Ustava, doveli ste predsjednika Republike na glavni odbor SDP-a, a znate svi jako dobro, jer niste politički analfabeti, da ste s time vas diskvalificirali, demokraciju ponizili i na kraju ste teško izgubili izbore, nemojte se smijati, jer da je to napravio HDZ i vi bi oni koji vas podržavaju o tome govorili dan danas. Sad se i vi i on pravite nevješti kao da se kršenje Ustava u beskrajno agresivnoj i difamirajućoj kampanji koju ste vi radili nije dogodilo. E, mi to nismo zaboravili. I ponavljat ćemo vam to da se prisjetite da ste ponizili načela ustavnog i demokratskog poretka vašim ponašanjem. Hvala lijepa. Polako, nemojte vikati. Evo, kolega Bauk će sada traži povredu Poslovnika, pa ćemo vidjeti što će. Nisam uspio vidjeti koji članak Poslovnika govori o odnosu predsjednika Republike i Sabora, pa ću dobiti opomenu i reći da je to napravio HDZ. Ustavni sud bi rekao da je to u redu. Hvala.
Kolega Bauk, dobit ćete opomenu, a i nije vam Bog zna šta bila ova primjedba. Molim vas, predsjedniče Vlade, molim vas, mirimo se, lijepo ide rasprava, nemojmo se sada, nema, polako, idemo svi dalje i imamo 83 replike, tako da, da jedna opomena, jedna. Kolegice Orešković, izvolite. Predsjedniče Vlade, u svom govoru o programu puno ste vremena posvetili vašoj analizi kršenja Ustava, pa bi onda valjda ispalo da vam je do tog Ustava Republike Hrvatske stalo. Između ostalog, u izvorišnim osnovima piše da je temelj hrvatske državnosti u razdoblju Drugog svjetskog rata bio izražen nasuprot proglašenju NDH. Ispred vas sjedi Igor Peternel, koji na dan Trnjanskih kresova govori da je 45. godine Zagreb bio okupiran, a ne oslobođen. Pa vas ja onda pitam, jeste li vi stvarno pobijedili na izborima ili ste poraženi od strane ovih zlih i kvarnih ljudi iz DP-a? I je li ovom koalicijom zapravo Hrvatska kapitulirala pred svojim ustavnim vrijednostima? Ako nije, ja vas onda pozivam da se izričito i decidirano od ovakvih izjava Igora Peternela sada distancirate i ogradite. Izvolite odgovor. Hvala lijepa, poštovana zastupnice Orešković. Vi ste svojedobno trgovanjem utjecaja i odlukama i napucima tada predsjednika SDP-a Milanovića došli na mjesto predsjednice Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa. Tu vaša karijera počinje i u političkom smislu relevantnosti i završava. Vodili ste povjerenstvo gdje trebate biti objektivni, primjenjivati pravo. Upravni sudovi su pokazali da o pravu nemate pojma, a kasniji politički angažman na praktički radikalnom spektru antivladine i anti-HDZ politike govori da vi u svemu što radite nemate ni trunke objektivnosti. Ja gospodina Peternela pratim generalno, ne pratim svaku njegovu izjavu, ali ono što jako dobro znam, da ste bili na listama SDP-a koji je podržavao kršitelja Ustava u antiustavnoj kampanji koja je srušila sva demokratska načela hrvatskih parlamentarnih izbora. Kolega Troskot, izvolite. Poštovani gospodine Plenković, poštovana javnosti, ja vam neću danas postaviti pitanje iz razloga što pod broj jedan vi ne odgovarate na pitanja, a s druge strane nemate nikakav legitimitet u političkom diskursu ikome išta docirat, s obzirom da ste svoje političke suparnike nazvali, citiram, luđaci, bolesnici i izrod. Evo, gospodin Mandić mi je danas svjedok. Ja ću vam napraviti presedan pa ću vas pohvaliti. Evo, gospodin Mandić mi je svjedok. Pohvalit ću činjenicu da danas vidim u Hrvatskom saboru gospođu Vojnić. I mislim da je to pohvalno i dobro da imamo predstavnika Hrvata iz Vojvodine, što smatram da, s obzirom da sam bio tamo na terenu, da je snažna poruka našim susjedima da itekako tretiramo nacionalne manjine i mislim da, s obzirom da se ne poštuje već 19 godina sporazum, bio sam tada na terenu ponosan kad sam bio u Hrvatskom domu kojeg Hvala ste izgradili lijepo. I danas sam ponosan što vas vidim Hvala danas lijepo. Ovdje. Izvolite odgovor. Hvala lijepa, poštovani zastupniče Troskot. Meni je drago da vi dijelite stav zastupnice Anje Šimprage, koja je jutros prva pohvalila dolazak Jasne Vojnić, predsjednice Hrvatskog nacionalnog vijeća u Hrvatski sabor. Zato što je Jasna sa svojim radom, kao i cijelo Hrvatsko nacionalno vijeće, onaj most suradnje između Hrvatske i Srbije, onaj most suradnje koji jača prava nacionalnih manjina kad je riječ o srpskoj manjini u Hrvatskoj, ali i o hrvatskoj manjini u Srbiji. Ulaganja koja smo napravili u Hrvatski dom Maticu u Suboticu su bez presedana. Oni su dali novu dinamiku okupljanja i života Hrvatima u Vojvodini, a dogovorili smo se da ćemo izgraditi još 7 matica u Vojvodini. E, to je politika koja vodi računa na ispravan način o Hrvatima izvan Hrvatske, zahvaljujući HDZ-u, jasno je s nama u Saboru. Kolegice Kekin, izvolite. Hvala vam.
Poštovani gospodine Plenkoviću, još možemo stvarno reći davne 2017. Ustavni sud dao vam je rok od 2 godine da donesete novi zakon o prekidu trudnoće, s tim da je jasno rekao da taj novi zakon ne smije ograničavati niti braniti pravo na pobačaj. Istodobno u Hrvatskoj pobačaj koji je zakonom garantirana zdravstvena skrb, hrvatskim je građankama, nažalost, radi epidemije priziva savjesti vrlo često nedostupan, pa su prisiljene odlaziti izvan zemlje. Ponavljam, zdravstvenu skrb. Obzirom da je vaš koalicijski partner, budući, jel, u javnosti otvoreno kvalificirao pobačaj kao ubojstvo, a sukladno tome i žene kojima je ta zdravstvena usluga potrebna ubojicama, zanima me hoćete li u narednom mandatu ispoštovati Ustavni sud, na koji ste se baš često pozivali zadnjih mjeseci, evo i danas, i hoće li hrvatskim građankama pravo na pobačaj biti osigurano u budućnosti? Hvala. Izvolite odgovor. Hvala lijepa, poštovana zastupnice Kekin. Meni ovo djeluje više kao pitanje unutar stranačko za Most nego za HDZ. Tako piše u javnim izvorima, kako je rekao gospodin Jurčević. Što se tiče odluke Ustavnog suda nakon punih 26 godina, ja vas molim da to razumijemo, on nije vladu obvezao ništa. Ništa. On je obvezao Hrvatski sabor. Dosta bitan detalj. Vidim da to svi propuštamo prepoznati. I mi idemo na izbore s našim programom, našim prioritetima, našim idejama, našim vrijednostima, našim realnim procjenama za ono što smatramo da je u datom trenutku razvoja Hrvatske bitno. To nisu bile naše teme, niti 2017. a nisu ni danas. Hrvatska demokratska zajednica je za život, za zabranu nije, jer je to dostignuće, ali da to da bude što manje je moguće, moramo učiniti. Hvala, predsjedniče vlade. Kolega Zekanović, izvolite. Poštovani, jučer sam na sebi svojstven način, možda malo nespretno, htio upoznati hrvatsku javnost sa situacijom koja se upravo događa u SDP-u, a to je da je Peđa Grbin uskoro završio svoju političku karijeru. Onda se pokreće jedna medijska, specijalna medijska operacija, cipelarenje Hrvoja Zekanovića, koja traje još i ovim trenucima. Kada kolegica Orešković nazove predsjednika vlade Hitlerom, to je simpatično. Kada kolegica Puljak na svom fejsu podržava usmrćivanje političara koji vuku po cesti automobilom, to je simpatično. Kada me kolega Ostojić, koji ja nikad nisam nazvao Ostoja Ranković, vrijeđa, to je simpatično. Kada kolega Bauk jučer govori o mojoj likvidaciji, to je simpatično. Međutim, kad ja nešto kažem, to je opasno. Ajmo ga cipelariti. Ja ću ispraviti ono što sam rekao jučer. Ispravit ću. Ja čestitam SDP-u na njihovom predsjedniku i samo ga zadržite što duže možete, i njega i Bauka, koji muljaju sa javnim financijama, stavljaju se u džep i bit ćete zauvijek u oporbi. Izvolite. Odgovor. Hvala lijepa, poštovani zastupniče Zekanović. Ja sam rekao već da ste jučer otišli offside, a drago mi je da se vi slažete s time. Mislim da se većina nas slaže s time. Evo i Bulj se slaže. Ali što se tiče retorike niza oporbenih zastupnika, bilo da je riječ o nastupima ovdje u Hrvatskom saboru, vi ste od neke od tih ljudi i sada prozvali, ili što se tiče kampanje, po toj logici nema kraja. Nema kraja. Evo tu su, smiju se. Oni se svi smiju. Dakle, ljevica ima otprilike ekskluzivno pravo na vrijeđanje, a kad se njima nešto kaže, onda se smijemo. Joj, smijemo se, uspjeli smo iznervirati predsjednika HDZ-a i sad ćemo se malo smijati. To je otprilike vaš domet, a s takvim političkim prosudbama, visokim stupnjem duhovitosti i pronicljivosti, bit ćete još 4 godine u oporbi, a izgledno i duže. Kolega Raspudić, izvolite. Poštovani mandataru nove hrvatske vlade, uz čestitku na izbornom rezultatu, da sve obavim po propisu, želim reći da ću uvažiti vaš savjet, vas kao starijeg iskusnijeg političara, da mi iz oporbe ne smijemo ostati samo na kritizerstvu. Utoliko ja na početku obećavam da ništa o vama neću govoriti gore od onoga što su govorili vaši
partner iz Domovinskog pokreta, niti o Domovinskom pokretu išta gore od onoga što ste govorili vi kao sada njihov dragi partner. I to je korektno. Osim dvije stvari, neću nikad reći da je za vas Vukovar 91. oslobođen, niti bi Penavu nazivao babom Penavušom, koliko god baba Penavuša bila velika svjetska naivna umjetnica. Postavit ću vrlo konkretno pitanje. Molim vas, što u biografiji ministra Dabre, ministra u vašoj vladi, u njegovom obrazovanju, u njegovom radnom iskustvu koje ste nam dostavili, što ga kvalificira po vama za ministra poljoprivrede? Hvala. Izvolite odgovor. Hvala lijepa, poštovani zastupniče Raspudić. Vidim da su se rasplinuli planovi za kandidature za listu za Europski parlament, ali što možemo, takav je život. Što se tiče stavova o vašem pristupu, budućoj suradnji i dijalogu koji ćemo voditi, možete zauzeti kakav god želite, standard, vi ste kao plaćeni predavač HDZ-ove zaklade državnog zavjeta davali doprinos da mi educiramo ove mlade naše kadrove, pa sam siguran da će oni koji sad malo zreli pozorno pratiti što vi to imate reći o politici HDZ-ove vlade. Da također spomenem, nikada nisam rekao niti da ste vi, niti bilo ko iz Mosta izrod. To je bilo u onom transkriptu jednog tjednika fabricirano, to nije točno. Što se tiče babe Penavuše, nisam govorio o njoj, govorio sam o svojoj baki, a implicirao sam ogromnu potporu koju država radi i daje za Vukovar, jer je herojski grad, davat ću i dalje. Hvala vam. Dabro ima politički legitimitet i bit će ministar u vladi. To je najbitnije i najvažnije, ima iskustvo kao zamjenik župana koji se bavi poljoprivredom. Hvala lijepo. Povreda poslovnika, kolega Raspudić, izvolite. Povrijeđen je članak 119, točnije njegov predzadnji stavak. Ja vas, poštovani predsjedniče Sabora, pozivam da postupate prema poslovniku Hrvatskog sabora. Naime, ako otvorite predzadnji stavak koji se odnosi na članove vlade, a to se odnosi na predsjednika vlade, jer on je član vlade, jasno se govori o ovom članku 119 koji govori o predstavljanju vlade u saboru. Citiram, tijekom rasprave iz stavaka 6, 7 i 8 ovog članka, predloženom kandidatu za člana vlade mogu se postavljati pitanja na koje je kandidat dužan odgovoriti. Hvala vam lijepa. Dužan je odgovarati na pitanje. I molim da ga upozorite ako to neće. Hvala kolega Raspudić. Ovo je s vaše strane sasvim opravdana želja da ja postupim po povredi poslovnika. Međutim, predsjednik vlade, odnosno kandidat za predsjednika vlade je odgovorio. A ja ne mogu procjenjivati da li je taj odgovor vama drag, nedrag, da li je on u skladu s onim što ste vi pitali ili izvan toga. Ja nisam taj koji je ovlašten po ovom poslovniku procjenjivati kvalitetu nečijeg odgovora. Dakle, on je fizički odgovorio, mogao je i jednom riječju, mogao je i sa više riječi, a ja ne ulazim u sadržaj onog što je odgovoreno. Dakle, imali ste pravo, nije ovo povreda poslovnika s vaše strane, ali ja ne znam kako bi ja bio taj koji procjenjuje kvalitetu nečijeg odgovora. A koji je kriterij za opomene? O, dobar dan, kolega Bulj. Vi ne možete danas više sudjelovati u raspravi vlastitom krivnjom. To je tvoja srća, to je zosvete što nisam glasao, znam. Ajde, kolega Bulj, molim vas, pogledajte ponovo što se je dogodilo, kako sam vas vrlo pažljivo upozorio da to ne činite, a vi ste obijesno nastavili puštati sa mobitela, obijesno, nastavili ste puštati zvuk koji nije bio sasvim razgovjetan, ali nije važno. Oglušili ste se o moju opomenu prvi put, o moje upozorenje prvi put, drugi put, treći put i dobili ste opomene. Meni je žao. Ja ne volim davati opomene. Ajde, nemojte me sad tjerati da vas dalje sankcioniram jer to ne želim.